glumica i mama. To je to. To je to najkraće. Imali smo dječjih rođendana, samo mi je to u glavi. Dakle, spremam i čistim. Jednom smo bili u parku i neka curica se počela plakati na drugom kraju parka i on je mene odveo kao do tamo da ju nepoznatu curicu idemo utješiti, ako mu je bilo bitno da utješimo. Savršeno se slažu od prvog dana, zajedno spavaju. Pokušali smo izaći tome na kraju, ali nije bilo moguće. Žarko naime se naučio otvarati vrata, tako da čak i ako zaključamo vrata, on skače po kvaki cijelu noć dok mi ne otvorimo vrata da on može ići spavati kod relje. I tako dobar je, trpi ga cijelo vrijeme i jako je dobar prema njemu, jako su si dobri i sa psom si je isto super i zapravo su jedna lijepa družba. To mi je tako, uopće ne znam, teško mi je išta u životu mjeriti uspjehom jer je on tako meni apstraktan i nestvaran zapravo, ne znam, fragilan, šta, danas si uspješan, sutra nisi. Sad bi ja mogla reći, ne znam, hodala sam crvenim tepihom u Kanu ili dobila nagradu glumišta, ali to mi je sve, ne znam, uopće ne mogu to povezati zapravo sa uspjehom, jer puno veći mi je uspjeh neke ovakve svakodnevne stvari riješiti, tipa prebroditi neku krizu ili ostati mek i dobar kad je najteže i kad ljudi oko tebe možda nisu. To su puno veći uspjesi. Ako, ne znam, rekla bih da nemam uspjeha u životu jer mi je to preapstraktno. Jako loše napisan tekst. Zapravo komad ili scenarij, da. Drugo ništa. Možda neki koji bi letio onak, ne znam, 3 metra ko ovaj tepih, čarobni, i s kojim bi mogla onak proći lijepo laganini sve gradove koji me zanimaju u životu, da me nitko ne može doći do mene, a da ja istovremeno mogu onak drijemati. Da se ne umorim. 9 na večer ili 9 ujutro? 9, i jedno i drugo. Sama ili s cijelom obitelji? Sama. U hotelu. S doručkom. Priča ili film za laku noć? Film. Toplo mlijeko ili vino? Bilo što, samo ne toplo mlijeko. Ili hladno mlijeko, ili bilo kakvo mlijeko. Ne pijem mlijeko. Crni saten ili bijeli pamuk? Bijeli pamuk. Conan, Žarko, dijete vam plače.